Dobro večer, poštovani ministre, dobro večer i vama, dragi gledatelji. Kao što vidite, u novoj epizodi MHDZ TV-a ugostili smo našeg ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije, gospodina Marka Pavića, kako bi nam iz svoje pozicije svog resora dodatno približio trenutnu gospodarsku situaciju koja se znatno mijenja zbog pandemije virusa COVID-19. Dobro večer, ministre, dobro nam došli. Pozdrav Livija tebi i pozdrav svim gledateljima koji nas sad gledaju u televiziji Mladeži HDZ-a. Hvala vam. Evo, u pripremi ovog razgovora zapravo smo dobili brojna pitanja od naših članova i naših gledatelja. Zahvaljujem svima onima koji su postavili svoja pitanja, a oni koji to nisu napravili još uvijek mogu napraviti, postaviti svoje pitanje u komentarima ovog live-a. Evo, kao uvod za one koji možda ne znaju, vi ste jedan od autora prvog programa mladeži za parlamentarne izbore 2016 Biraj bolju budućnost. S obzirom da ste bili ministar rada i mirovinskog sustava, a sada ste ministar regionalnog razvoja i fondova EU, možete li se osvrnuti na razliku u postavljanju prioriteta prilikom pisanja programa i njegova ostvarivanja, osobito u pitanjima zapošljavanja koja su značajna za nas mlade? Pa evo, zadovoljstvo mi je upravo iz mladeži biti nekako, iz mladeži sam potekao i kada su bili parlamentarni izbori 2016. okupili smo jedan mladi tim ljudi, zvalo se Biraj bolju budućnost i rekli smo ajmo napraviti i tražili smo glavnog tajnika i predsjednika da li bi nam dopustili da imamo zaseban program za mlade i zasebnu ciljeve za mlade gdje mladi traže više. Dakle, gdje program može biti malo ambiciozniji, malo veći i u fiskalnom obliku. Okupili smo jednu ekipu 5-6 ljudi, zatvorili se, to je bilo ljeto 2016. i napisali program. I ono što je dobro, da dobar dio, to je i predsjednik mladeži Ivan i ostali su analizirali, dobar dio tog programa smo uspjeli ispuniti. Ono što je mene ko člana mladeži uvijek mučilo, a vjerujem da je to isto pitanje i svakog člana mladeži, na koji način može utjecati na razvoj javnih politika. Da mladež nije samo ona kad se pita aj pomogni, dođi na štand, pomogni organizaciji događanja, što naravno svako je radio, ja još od kampanje 2011. ali na koji način svoje ideje nekako artikulirati u javne politike. I to smo upravo programom Biraj bolju budućnost uspjeli napraviti. Prvenstveno smo se koncentrirali na mjere aktivne politike zapošljavanja. Tu smo napravili značajne iskorake, uspjeli smo u nekoliko kovorata smanjiti tada stručno osposobljavanje, takozvani SOR, gdje ste vi u biti za minimalnu plaću išli većinom u javni sektor kuhat kave, da bi onda natrag se vratili na burzu. Mi smo recimo jedan velik uspjeh, potpora za samozapošljavanje mladima, s obzirom da smo mi HDZ, da smo ekonomski i vrijednosno desni centar, htjeli smo potaknuti mlade da otvaraju vlastite tvrtke. I to smo onda zatekli mjeru koja je bila 25.000 kuna, sad je preko 75.000 kuna i utrostručili smo broj mladih koji otvaraju vlastite tvrtke. Smanjili smo značajno nezaposlenost mladih tim mjerama gdje smo htjeli mlade usmjeriti iz volontiranja, odnosno stručnog osposobljavanja u javnom sektoru u uključivanje u puno zapošljavanje u privatnom sektoru. I ova vlada i politika i velika čast da smo uspjeli upravo se time organizirati, jedan takav tim. Dovezli smo da smo stopu nezaposlenosti mladih koja je bila 2013. gotovo 50%, smanjili na ispod 20%, stopu nezaposlenosti na jedno 6-7% i značajno smo mladima otvorili prostor u Hrvatskoj. A sve je krenulo od jedne ideje, ajmo napraviti jedan zaseban program za mlade. Neke stvari unutra danas ko bivši ministar rada i danas ko ministar EU fonda nikad ne bi predložio, jer znam, recimo, tražili smo da se mjera koja postoji da mladi 5 godina ne plaćaju dio doprinosa bruto
2 je sad mjera. Dakle, ako ste mlada osoba do 30 godina, ne plaćate, vaš poslodavac ne plaća onih 17,2% doprinosa, bruto 2, i može vam dati veću plaću iz toga. Mi smo zahtijevali da se ne plaća i bruto 1. Sad kad znam šta taj bruto 1 financira, taj dio plaće, nikad ne bi to predložio. Ali evo, kao mlada osoba, 2016. jedna ekipa koja je uključivala mnoge drage, dobre ljude koje pozdravljam ako gledaju, i kolegu Čulinu, i Luku Bogdana, i Smetiška, i mnoge druge, koji su bili, Jelenu Gašpar, i bilo je tako 10-15 ljudi, da je uspjelo nametnuti se stranci da nisu samo mladež za ove poslove, već da mladež može utjecati na javne politike. To je jedna paradigma koju smo htjeli promijeniti i koju sam se uvijek zagovarao u mladeži, i nadam se da tu paradigmu dalje i mladeža, koliko vidim što Ivan, Miro, Leko i ostali svi rade, da ta paradigma i dalje živi. Evo, hvala vam na odgovoru. Ja sam sigurna da će se brojni članovi naše mladeži voditi vašim primjerom. Ono što nam je važno za istaknuti je da Hrvatska trenutno predsjeda Vijećem Europske unije. Možemo reći kako je ovo predsjedanje došlo u uistinu jedno izazovno vrijeme. Jedan od prioriteta našeg predsjedanja je i Europa koja se razvija. Tome uvelike doprinose naravno i europski fondovi. Koliko je do sada Hrvatska povukla sredstava, te hoće li pandemija utjecati na provedbu fondova? Evo, kad gledamo koliko imamo europskih fondova, tu se uvijek nekako dvojimo što znači ta uspješnost europskih fondova. Ali da čisto onako plastično objasnimo, Hrvatska na raspolaganju za period 2014-2020, a možete fondove koristiti do 2023. ima 10,7 milijardi eura. Ono što smo prvo, da bi koristili sredstva, morate ih ugovoriti. Dakle, morate potpisati ugovor sa korisnicima da određene projekte. Neki projekti su veliki, ala Pelješkog mosta, neki projekti su mali, ala Zaželi, kojim zapošljavamo 35.000, to je zapošljavamo 6-7 tisuća žena da se brine o 35 starijih tisuća kućanstava, ali većinom kroz udruge i gradove. Ova vlada 2016. kad je došla, zatekla je 9% ugovorenosti i 1% da je isplaćeno. Dakle, jedno koliko ste ugovorili, a drugo koliko ste isplatili. Danas smo na 90%, dakle s 9 na 90% puta 10 i sa 1% isplaćeni na 34%. Što to znači? To znači da smo skoro cijelu financijsku omotnicu iskoristili. Ovaj mali dio, budem pričao, što je ostao, što ćemo ove godine ugovoriti, većinom će se trošiti na sanaciju COVID-a, ali ono što je velik potencijal i upravo za izlazak iz krize je da smo isplatili, dakle, 34%, odnosno 3,6 milijarde eura. Što znači da mi još moramo isplatiti korisnicima gospodarstvu, jedinicama lokalne i regionalnog razvoja, udrugama i svima ostalima koji koriste EU fondove 53 milijarde kuna u sljedeće 3 godine. I to je novac koji je sigurno tu, jer ga osigurava Europska komisija. On ima način na koji se refundira iz Europske komisije, zove se proces certificiranja. Bazično to znači mi potrošimo, ne znam, 1 milijardu kuna, provjerimo je sve bilo u skladu s propisima, pošaljemo račun u Brisel i oni nam refundiraju. I taj Ali ostalo nam je još jedno 4-5 pitanja. Ako bude trebalo, ja ću to malo i skratiti. 15 minuta. Evo, dragi naši gledatelji, ponovo smo nazad. Naravno, ispričavamo se zbog tehničkih poteškoća koje smo imali. Sigurna sam da nam nećete zamjeriti. Mi ćemo nastaviti tamo gdje smo stali, a moje sljedeće pitanje, odnosno zadnje pitanje koje sam postavila ministru, je bilo koliko smo zapravo uspješni u povlačenju novca iz EU fondova i zašto su se najviše koristila europska sredstva. Pa mislim da smo tu stvarno uspješni, pogotovo ova vlada. Kao što sam rekao, kad smo došli na vlast, bilo je ugovoreno samo 9% i plaćeno samo 1%. Sada smo došli na ugovorenost 90% i plaćanje 34%. Što znači da imamo za još isplatiti 53 milijarde kuna, ali sve su to znani projekti. I europski fondovi stvarno sada i u koroni pomažu
Hrvatskoj. Uspjeli smo realokacijama naći 400 milijuna eura, dakle preko 3 milijarde kuna za medicinsku opremu. Sve ove avione što ste vidjeli iz Kine, što dogovaraju Vili i ministar Horvat, sve to ide na EU fondove. I to je jedan veliki uspjeh. Drugo, uspjeli smo osigurati sredstva velika za kredite našim poslodavcima, obrtnicima, poduzetnicima. Biće preko milijarda kuna kad se sve zbroji, svi paketi koji idu preko HAMAG Bicra koje provodi ministar Horvat, i ministar Aladrović još našao 100 milijuna eura za ove mjere Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Tako da smo stvarno uspješni, gdje god idete, Hrvatska je jedno veliko gradilište. Isto tako uspješni smo u svim aspektima. Europski fondovi mijenjaju Hrvatsku na bolje, mijenjaju naše zdravstvo. 1,7 milijardi kuna opreme smo u zadnjih nekoliko godina uložili u bolnice. Preko Europskog socijalnog fonda smo zaposlili preko 200 specijalizanata, 6 godina plaće za te ljude da budu bolni. U prometu smo u potpunosti nanovo opremili, izgradili zračnu luku Dubrovnik, zračnu luku Split, željeznice, renesansa luka, na izgradnja luka i na našim otocima i na obali, izgradnja poduzetničkih zona, uređenje škola. Evo sad imamo online školu za naše mališane, pred potpisom je ugovor od 1 milijardu kuna za e-školu, za opremanje svih škola kvalitetnim internetom i svom opremom da se može raditi. Prema tome, sve aspekte smo koristili EU fondova, osobito sam ponosan i na program Zaželi, koje je tadašnja moja i državna tajnica Ivanković-Knežević i jedan tim u Ministarstvu rada napravio. Danas ministar Aladrović nastavlja taj projekt s kojim smo zaposlili, pogotovo u ruralnim dijelovima, preko 6.000 žena koje pomažu s 35.000 starijih kućanstava. Ali evo da se povežem i EU fondove sa prošlim pitanjem, sa pitanjem predsjedanja, Hrvatska sad ima mogućnost inicijative. I to je ta moć predsjedanja gdje upravo i sve neka iskustva koje vidimo, mi sazivamo ministre, dakle svako ima format 10 europskih vijeća. Nekada sam pratio EPSKO vijeće i tu mi je predsjednik mladeži kao moj bivši savjetnik izuzetno puno pomagao, trudio se i moram ga itekako pohvaliti da je izuzetno proaktivan u tim europskim temama. Smo se bavili pitanjima zapošljavanja, pitanjima upskillinga mladih kao novi vid ljudskog prava koji bi HDZ zagovarao. Danas ja recimo sazivam ministre regionalnog razvoja gdje dogovaramo fleksibilizaciju europskih fondova da možemo ove preraspodjele napraviti i da možemo prije samo nekoliko tjedana nismo mogli kupiti medicinsku opremu iz Kine EU fondovima, sad to možemo. Prema tome, upravo Hrvatska jako dobro koristi europske fondove, velika je prilika i taj novac će sigurno dolaziti, jer dolazi iz komisije koja ima garancije od Europske centralne banke, a moć predsjedanja nam daje moć inicijative da sazivamo komisiju i kolege ministre i da predlažemo inicijative. Jedan naš član mladeži, Dalibor, uputio vama i jedno pitanje. Zanima ga hoće li se nakon završetka mjera koje su na snazi protiv suzbijanja virusa COVID-19 nastaviti dinamika realizacije prijavljenih projekata prema prijavama i kako je to planirano ili će doći do izmjena? Europski fondovi idu dalje. Dakle, i natječaji kojih nema puno, jer smo iskoristili 90% omotnice i sama činjenica, dakle i javne nabave, sve ide dalje. Ono što se sad pripremamo je sljedeća financijska perspektiva, odnosno 7-godišnji proračun Europske unije koji vrijedi preko 1100 milijardi eura. I Hrvatska je tu opet koordinator i premijer tu ima značajnu ulogu, iako je moć inicijative na predsjedniku vijeća Charles Michelu, ali premijer ima značajnu ulogu u usmjeravanju premijera u donošenju zajedničkog budžeta. Ono što je i Ursula von der Leyen najavila da će to biti novi Marshallov plan, postoje sad različite ideje na koji način
to postaviti. Države članice su imale isto i prije krize različito viđenje, no sigurno je da će se i dobar dio europskih fondova od sljedeće godine, dakle financijske perspektive 2021-2027 moći koristiti i za saniranje covida, ali i za sve ostale inicijative. Tako da u biti imate nešto što se zove pravilo N+3, sredstva iz jedne godine možete koristiti 3 godine, sredstva iz 2020. možemo do 2023. koristiti, paralelno s time dolazi sredstva iz 2021. druge, treće, tako da sljedeće 3 godine u biti ćemo imati situaciju da imamo preklapanja između 2 sedmogodišnjih proračuna i značajna ulaganja. I upravo ko vlada vidimo ta sredstva kao mogući generator razvoja i poduzetništva i svih projekata u Republici Hrvatskoj. Govorili smo koliko je važno što je Hrvatska članica Europske unije i o predsjedanju Vijećem EU. Ono što nas zanima je to da ste nedavno i sami inicirali videokonferenciju sa EU ministrima zaduženima za regionalni razvoj i EU fondove. Pa možete li nam nešto više o tome reći? Pa da, to je upravo moć predsjedanja, kao što sam rekao, da idu u smjeru tome da Hrvatska može nametati teme u Briselu i od toga da smo 2013. tek ušli u Europsku uniju do toga da danas predsjedamo, to je velika stvar. I tu se odmah pokazuje prilike gdje premijer izuzetno vješto pliva u tim politikama i u biti domoljublje je danas nije izolacija. I to možda isto objasniti mladeži. Postoji dosta napada iz desna, mi nismo više domoljubna, postoje neki suverenisti i tako dalje. HDZ nema suverenističke stranke od HDZ-a, ali suverenitet se branio 90-ih kad je predsjednik Tuđman utemeljio i stranku i državu. Danas svoj suverenitet branimo na način da smo relevantni na svjetskoj sceni, da smo i relevantni u Europi i upravo iz te relevantnosti ističe isto situacija da recimo dobijemo kao jedina nečlanica eurozone 2 milijarde eura swapa sa Europskom centralnom bankom, da prvi govorimo na svakom sastanku i namećemo tematiku sastanka, da Europska komisija bez naših ministara ili bez premijera ne može sastavljati dnevni red bilo kojeg sastanka u Briselu. Prema tome, ta moć predsjedanja je izuzetna i mislim da nije toliko opjevana u Hrvatskoj kako bi premijer rekao, ali prilika je vama. Dakle, većina nas u mladeži je nekako stasala 2013. 2014. nakon ulaska sa stažiranjem u Briselu, sa naši asistenti koji su bili od Karla, koji je sad eurozastupnik, Milića glasnogovornik vlade, Mirek je meni glavni savjetnik, ja sam ministar. Dakle, jedna generacija mladih proeuropskih političara, članova mladeži, koja je tada stasala kroz europske institucije, jako dobro se snalazi u Briselu i ako mogu, evo isto tako jedan savjet našim mladežima uputiti, budite proaktivni. Naravno, kad mjere završe, javite se našim europarlamentarcima, odite gore, stažirajte, budite proaktivni, jer u biti Hrvatska suverenitet se brani upravo na koji način smo mi utjecajni i relevantni u svijetu, jer sve ostalo dovodi do izolacionizma. Ne možemo više u ovoj globalizaciji u ovom svijetu biti sami. Hvala vam na odgovoru, ali i na savjetima. U svom odgovoru dotaknuli ste se i eurozone. Naime, govori se kako bi Hrvatska danas bila u povoljnijoj poziciji da je u eurozoni. Zbog čega je to tako i kako će ove okolnosti utjecati na naš ulazak u eurozonu? Dakle, da smo trenutačno u eurozoni, imali bi praktički neograničen pristup financijama koje bi iza nas stajala Europska centralna banka. Drugim riječima,
Vi sada za ove mjere koje imamo, koje vrijede 70 milijardi kuna kada se sve to zbroji, morate negdje naći taj novac. Neko vam ga mora posuditi i po kojim kamatama. Europska centralna banka je za članice eurozone stavila 3000 milijardi eura da mogu posuđivati. Isto tako, dobar dio mjera tiče se samo članica eurozone. Da smo u tom klubu već sada, imali bi neograničen praktički pristup novcu i to vrlo jeftinom. Ovako se kod država zadužujemo puno skuplje. A koliko to skuplje znači, evo samo što je ova vlada i što je Zdravko, kao ministar financija i potpredsjednik vlade odradio, dakle nama kamate kontinuirano padaju radi kvalitetnog upravljanja državom. Dakle, mi samo na kamatama štedimo milijarde kuna. Na zadnjoj ediciji je Zdravko, ja mislim, uštedio milijardu kuna godišnje. To znači milijardu kuna više za neke programe za mlade, za škole, za naše umirovljenike, koje onda možemo putem razvoja javnih politika staviti na stol. Tako da Eurozona i ova vlada je odlučna da idemo naprijed. Treba zadovoljiti te maastrichtske kriterije, ali ono što često građani zaboravljaju, referendumom ulaska u Europsku uniju je bio ujedno i referendum o eurozoni. Hrvatska je pristupanjem u Europsku uniju pristala na ulazak u eurozonu. Tako da ove neke šumove u medijima da prvo da euro ne treba, sada vidimo u krizi što znači kad euro stoji iza tebe, eurozona, a drugo, nemamo šta više raspisivati referendume. Referendum koji je bio raspisan 2013. za ulazak u Europu uključivao je komponentu ulaska u eurozonu. I mislim da nakon i ove krize kad prođe, da oni koji će biti euroskeptici u smislu ulaska u eurozonu sad mogu najbolje vidjeti što to znači kad zemlje zajednički stoje jedna iza druge i kad Europska centralna banka fiskalno stoji iza njih. Evo, dobili smo jedno konkretno pitanje od naše gledateljice koju zanima postoje li EU sredstva za saniranje posljedica potresa u Zagrebu. Posljedice potresa, kao što smo vidjeli i danas brojke koje su krenule se javlja da će biti, šteta će biti desecima milijardi kuna mjerljiva. Postoji takozvani Europski fond za solidarnost, gdje se prijava treba napraviti unutar 12 tjedana s popisom šteta, iz kojih možemo maksimalno jedno 250 do 300 milijuna eura povući. Šta će biti sa sljedećim financijskim razdobljem? Trebamo pregovarati sa Europskom komisijom. Postoji izgledno isto tako da u sljedeće financijsko razdoblje ispregovaramo da posebice obnova kulturne baštine u centru bude prihvatljiv trošak i da isto tako možemo europska sredstva značajnije od tih 200-300 milijuna eura uložiti u obnovu Zagreba. Ali ono što je sigurno da će obnova biti dugotrajna, da je šteta se mjeri desecima milijardi kuna i da će trebati vremena da se sve normalizira i sanira. I ono što smo kao vlada izuzetno ponosni na građane grada Zagreba, da uslijed potresa i kaosa koji je nastao, da nismo imali veliki broj slučajeva zaraze koronom, jer kad vas u 6:30 ujutro probudi potres, zadnje što se sjetite i mislite je na socijalnu distancu. Vi ste ministre zaduženi za regionalni razvoj. Kako Hrvatska postiže taj ravnomjerni regionalni razvoj, jer znamo da nisu svi krajevi naše domovine baš jednako razvijeni? Pa upravo to, i treba imati na umu koliko je Hrvatska različita i koliko se različito vidi kad je gledamo iz Zagreba ili kad je gledamo iz Slavonije, Dalmatinske Zagore. Možda samo za usporedbu, razvijenost Zagreba je na 108% prosjeka Europske unije. Drugim riječima, Zagreb je razvijeniji od prosjeka Europske unije, što uključuje i Francusku, i Njemačku, i Nizozemsku, i Švedsku, i mnoge druge bogatije države od nas. Dok je Slavonija, recimo, samo na razvijenosti 32-33% Europske unije. Upravo zato je vlada krenula sa projektom Slavonija, Baranja, Srijem, gdje smo stvarno potrudili da maksimalno europska sredstva usmjerimo u Slavoniju i to smo uspjeli preko 12 milijardi kuna do sada
ugovora otišlo u Slavoniju. Druga stvar koju vidimo, a to je i moja Dalmatinska Zagora, porijeklo sam sa očeve strane iz Imotskoga, koja se isto iseljava, Cetinski kraj, Gorski kotar, Lika, dakle taj zaleđe jadranske Hrvatske koje nema turizma, mislim da tu trebamo napraviti dodatne iskorake. Ideja je upravo da imamo i posebnu strategiju kako za Slavoniju i Baranju, Srijem, tako i za ovo zaleđe i Dalmatinsku Zagoru. I treći su nam otoci gdje život na otocima je puno kompleksniji, puno udaljeniji, osamljeniji i da imamo isto tako dodatna sredstva za razvoj naših otoka. Za regionalni razvoj imamo sredstva i Europske unije, imamo i jedno 500-600 milijuna kuna godišnje nacionalnih sredstava koje dodjeljujemo i cilj cijele te kohezije je konvergencija. Što znači konvergencija? To znači da se približavamo prosjeku Europske unije, da konvergiramo, odnosno da idemo u smjeru razvijenosti, što znači da su potrebna puno veća ulaganja u Slavoniju, Baranju, u Dalmatinsku Zagoru, Gorski kotar, Liku, Karlovac, Sisak, ta područja nego u neka druga. I onda isto tako intervencije i politike kada planiramo kod država želimo usmjeriti sredstva tamo da se tamo otvaraju radna mjesta i da ljudi mogu ostati u tim područjima. Evo, polako nam i vrijeme odmiče kraju. Voljela bih još jedno pitanje našeg gledatelja pročitati. Poslali su mi pitanje koje glasi: da li mlada osoba do 35 godina može aplicirati na EU fondove za sufinanciranje pokretanja poduzeća ili OPG-a ukoliko je nedavno dala otkaz ili ušla u privatne vode? Može. Dakle, za početak može, ako je dala otkaz, prijaviti se na HZZ-u, pitanje o mjere samozapošljavanja. Mislim da je ona za sad, da su prijave zaustavljene, ali vjerujem da nakon koji mjesec kad prođe i ove korona mjere da će se to otvoriti. Tu se može dobiti do 75.000 kuna za otvaranje vlastitog posla. Može se prijaviti projekt bilo putem udruge, bilo putem zadruge. Dakle, mlada osoba i prilike koje danas imaju, mi kad smo odrastali nismo imali. Ja sam se uključio u politiku u biti kroz studentske udruge i studentski zbor. I pozdravio sad i svim predsjednicima studentskog zbora iz tog doba, naprosto jer moja generacija nije mogla putovati. Mi smo trebali vizu za svaku zemlju Europske unije, i to je bio način putovanja za koji danas mladi ne mogu ni pomišljati. Nove generacije koje sada stasaju, da vi stojite u redu, i meni je najveći luksus kada smo ulazili u Europsku uniju bio stat onaj red za EU, i to je vrijednost Europske unije. Tako da prilike za mlade danas nikad već. Uzmite Erasmus, koji isto nismo imali kao moja generacija, odnosno ja sam kao poslijediplomski student koristio Erasmus. Uzmite programe Europske unije, mogućnost uključivanja u različite udruge koje mogu dobiti europska sredstva, sredstva za samozapošljavanje koja su značajna, poticaje poduzetnika, jeftini krediti. Prema tome, prilike za mlade u Hrvatskoj trenutačno su veće nego ikad što su bile do sada. I nekako poruka mladima, bila je dosta apatije. Mladih u Hrvatskoj ništa ne valja, vani su veće plaće, ali moja poruka mladima je nekako uvijek bila: odite vani, vidite, proživite koji mjesec pa se vratite. Steknite iskustvo neko, steknite na obrazovanje, jer recimo evo, ja sam živio nekoliko godina u Velikoj Britaniji na magisteriju i imao sam 1000 funti stipendije, to je tada zvučilo jako puno jer sam imao 4.500 kuna u Zagrebu, a funta je bila 12, dakle 12.000 kuna u Britaniji. Ali onda kad stavite da vam je studentski smještaj u domu 400 funti, studentska menza 300 funti, 100 funti prijevoz, vrlo brzo shvatite da nije samo pitanje koliko vam je plaća, već šta s tom plaćom možete postići u inozemstvu. Tako da je jedna poruka mladima isto da ostanu
u Hrvatskoj, da ima tu šansi, samo morate biti proaktivni, morate vući nas sve za rukav, morate se boriti za sebe i vjerujem da i prilike koje se sad otvaraju nakon ulaska u Europsku uniju, a vjerujem da će ih biti sve više, bez obzira na ovu krizu koju imamo sa koronom, da će vam otvarati velike prilike da ostanete tu. Vi ste prošle godine na Nacionalnom danu mladeži HDZ-a dobili priznanje ministar prijatelj mladeži, prije svega zbog velikih iskoraka prema mladima u resorima koje ste vodili. Za kraj, da li još imate nekakvu poruku koju biste nama mladima uputili, koji smo danas u značajno drugačijim okolnostima, ili možda preporučili nekakav film, knjigu kako bismo kvalitetnije provodili vrijeme? Pa evo, budite proaktivni, vucite nas sve za rukav, borite se za mlade, budite ambiciozni od nas u tom smjeru i ja vjerujem da ćemo i apsolutno i na skorim parlamentarnim izborima koji nas očekuje predizborna godina ponovo pobijediti. Osmislite šta vi možete doprinijeti da Hrvatska bude bolja. To je ono što i od vas kao stranka očekujemo i tu vam je prilika da neke svoje ideje implementirate u javne politike i na taj način upravo se afirmirate, ali i stvarite neke vaše ideje. Tako da budite proaktivni, prilike su velike i ja vjerujem da će mladež kao i uvijek biti uspješna. Hvala vam na toj nagradi, puno mi znači još od 2011. kad sam ušao u mladež, živio, radio, čak mi je nedavno i kolega došao, Bogdan, koji mi je izvukao statistiku stajanja na štandovima izbore 2011. koje smo znali da ćemo izgubiti, gdje mi to nije bilo problem, ali isto tako odlučio sam da želim nešto i više dati od toga i prilika koju smo mi napravili sa Biraj bolju budućnost, ja se nadam da će i mladež, i Ivan i svi vi ostali slijediti i isto tako da ćemo imati jedan ambiciozni program i za sljedeće parlamentarne izbore koje će mladima dati nadu i priliku da ostanu u Hrvatskoj. Odlično. Hvala vam puno na svim odgovorima i ovim sjajnim savjetima, ali naravno i na vremenu koje ste izdvojili za nas. A vama, dragi gledatelji, zahvaljujemo što pratite MHDZ TV. Što drugo reći nakon ovakvog razgovora osim ostanite odgovorni i ostanite doma. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Lijep pozdrav!